Prošlo je 46 godina od proglašenja nezavisne države Hrvatske. Još uvijek je za Hrvate u domovini i diljem čitavog svijeta ovaj dan naš najveći narodni blagdan. No, kako ga je hrvatski narod izvorno i u slobodi proživljavao, pokazuje ovaj kratki dokumentarni slikopis koji se odnosi na prvu godišnjicu proglašenja države dne 10. travnja 1942. godine. Već dne 9. travnja poslijepodne, u znak početka svečanosti, započela su zvoniti crkvena zvona glavnog grada Zagreba. Povorka za povorkom seljaka i građana upućuju se prema sabiralištima. Zagreb svečano okićen pruža gostoprimstvo domaćim i izvanrednim stranim izaslanicima koji su svojim prisustvom željeli odati počast i priznanje ovom najvećem nadnevku hrvatske moderne povijesti. Biju se hrvatske državne zastave. Pred našim očima redaju se prekrasne narodne nošnje pridošlih seljaka iz svih krajeva Hrvatske. Poglavar dr. Ante Pavelić upućuje se na tribinu na povijesnom trgu Svetog Marka, sa koje prisustvuje zajedno s članovima državne vlade, Hrvatskog državnog sabora, predstavnicima građanskih i vojničkih oblasti, te diplomatskog zbora i izvanrednih izaslanih kapiteljskih naroda, svečanom mimohodu građanstva Zagreba i mladeži, koji je trajao 4 sata. Svečanost je započela pjevanjem državnih himna brojnih hrvatskih pjevačkih zborova. Sveučilišni stožer pred Zagrebačkim sveučilištem prije polaska na Markov trg. Stožernik Zdenko Blažeković predaje poglavniku dar u ime sveučilištaraca, kojima se poglavnik upućuje govorom pred dvorom na Markovom trgu.
Sam dan 10. travnja 1942. poslije podne na športskom igralištu Konkordija priredila je ustaška ženska i muška mladež svoj svečani čin kojemu je prisustvovao poglavnik u pratnji državnih oblasti i mnogobrojnih gostiju i izaslanika. Upravni zapovjednik profesor Ivan Ošanić drži govor mladeži koja iza toga stupa u svečanom mimohodu. I hrvatski športaši. Zvona Saborske crkve Svetog Marka najavila su rano ujutro 10. travnja svečani pontifikal koji je služio hrvatski metropolit dr. Alojzije Stepinac u prisutnosti poglavnika Hrvatske državne vlade, diplomatskog zbora i izvanrednih izaslanika. Snimatelji Državnog slikopisnog zavoda obišli su toga dana i ostale pokrajine i gradove. Gdje god su došli, isto svečano raspoloženje naroda. Kako se vidi, sve pokrajine pridružile su se svečanostima ovog velikog hrvatskog blagdana. Svugdje je narod u pokretu, u veselom raspoloženju i oduševljenju. Plodna Slavonija, grad Osijek. U njoj se odrazuju prekrasne i bogate narodne nošnje. I manja skromna mjesta koja čuvaju povijesne uspomene pridružuju se općem veselju i oduševljenju. Stari i dostojni grad Varaždin. Sretnije nego ikada priključuje se svečanostima Bosna ponosna.
Bosne, Sarajevo. Oduševljenje stiže do obala plavog Jadrana. U Dubrovniku. Ali se hrvatske zastave viju i u istočnim krajima Hrvatske. Zemun slavi od jutra do mraka. Noćna bakljada. U istočnoj Bosni beskonačni pregled povorka vjernih građana, seljaka, domobrana i ustaša svjedoče svoje vječno i nepromjenjivo hrvatstvo. Vratimo se u glavni grad. U predvečerje poglavar države otvara novu tramvajsku liniju koja vodi do novoizgrađenog naselja radničkih kuća Ante Starčević. Poglavnik vozi tramvaj zajedno s jednim starim članom Hrvatskog radničkog saveza, saveza kojega je on osnovao godine 1920. Ovih radničkih kuća poglavnik uručuje povelje vlasništva. Svečanosti dr. Ante Pavelić otvara veliku zakladnu bolnicu na Rebru te ističe važnost narodnog zdravlja zapostavljenog kao i sve drugo za vrijeme tuđe okupacije. Vrhunac svečanosti 10. travnja dostigao se svečanim mimohodom održanog na trgu kralja Tomislava, pokićenim državnim zastavama i zeleninom oko postavljenih tribina za predstavnike vlade, sabora, vjerskih zajednica, dužnosnika i stranih izaslanika. Vedri proljetni dan i šarenila hrvatskih narodnih nošnja na tribinama
Svečane odore visokih časnika i diplomata davale su posebni ton ovom činu, u čiju počast vojničke jedinice prijateljskih naroda otvaraju mimohod, da se zatim na čelu pukovnika Matije Čanića poredaju hrvatske postrojbe. Počasna postrojba dočasnika ratnika sa starim povećanim zastavama. Vojna akademija, pješački zdrugovi s ratnim oružjem, konjaništvo, gorske hitnice, časna radna služba, motorizirane jedinice, ustaške i domobranske postrojbe.
Nakon dugotrajnog vojničkog mimohoda započela je povorka seljaka s čarom, ljepotom i bogatstvom nošnja iz svih krajeva Hrvatske, koja je trajala preko pola sata i dovršena ženskom i muškom mladeži, a što je bio dokaz povezanosti sela, grada, vojske, državnog vodstva u velikom zanosu i svijesti vlastite slobodne i nezavisne države Hrvatske. Poglavnik napušta područje mimohoda. Narod na Jelačićevom trgu na večernjim svečanostima i koncertima pjevačkih zborova, dok se polako spuštala noć u bogato rasvjetljenom gradu i običajnim ulicama i zgradama.